Spajanje općina. Tema je to o kojoj će se još uvelike raspravljati. Vlada će na jednoj od sljedeće dvije sjednice konačno donijeti odluku koja će definirati kriterije za njihovo spajanje. Na ovu temu komentar smo tražili od načelnika općina na području naše županije. Osobno držim da one neke manje općine koje ne mogu zadovoljiti sve ono što je pod nadležnošću, pod ingerencijom jedinice lokalne samouprave, ukoliko nemaju financijskih sredstava i ne mogu udovoljiti, dakle pozitivno odgovoriti na po svim tim pitanjima, dakle držim da takve općine treba spajati. Međutim, ako pričamo konkretno općinama koje su u našem području, dakle uistinu ne vidim ni jednu koja bi bila u toj kategoriji. Mislim da sve općine koje su u ovoj našoj županiji zadovoljavaju sve one potrebe koje se očekuju od jedinice lokalne samouprave. Sve su financijski praktično neovisne i mislim da su ispunile onu svrhu svog postojanja. Kako se neslužbeno doznaje, uz različite financijske potpore koje će se dobivati za stvarno spajanje, država će na sebe preuzeti i dugove općina. Spajanje će izgledati tako da će veća općina praktički preuzimati manju, a kao poticaj država će preuzeti njihove dugove. Dobivat će i značajnu novčanu potporu. Tako će spojena nova općina dobiti dvostruki iznos onoga koji je manja općina do sad dobivala iz Fonda fiskalnog izravnavanja. Općine koje se odluče samofunkcionalno spajati također će dobiti poticaje, od kojih je najvažniji taj da će imati potporu za troškove tekućeg poslovanja. Ovako ideja o funkcionalnom spajanju, dakle da neke službe radu za jednu ili više općina, u suštini nije loša ideja. Ali ja sam već do sad nekoliko puta izrazio svoju bojazan da se u nas često puta mnoge stvari dome preko koljena. Naime, po mom osobnom sudu bi trebalo napraviti jednu cjelovitiju analizu prije bilo kakvog donošenja nekakvih promjena, izmjena zakona i nečega sličnoga i uvjeren sam da će to vlada ići u tom smjeru. Funkcionalno spojene općine zadržat će ista sredstva iz proračuna koja su im na raspolaganju bila prije spajanja i to tijekom najmanje dvogodišnjeg razdoblja. Poticaji će pokriti i jednokratne troškove spajanja te će dobiti i dodatna poticajna sredstva temeljena na postignutim uštedama u sljedećih 5 godina. Pa dobro, to je prihvatljivo kao funkcionalno spajanje općina, ali šta to funkcionalno spajanje znači? Pelješac je sam po sebi, kad gledate s ove strane, velika općina, on je velika općina teritorijalno, ne ljudski. Ljudsko potencijalno, mi smo tu mala općina, prema tome to je nešto što, kažem vam, treba biti detaljno upoznat da bi mogo temeljem toga donijeti nekakav svoj sud. U načelu podržavam, ali kažem, mislim da to treba vidjeti šta to znači. Šta to znači funkcionalno spajanje općine, šta to znači spajanje općine, sve ostale parametri koji za toga stoju. A početni parametri za razradu modela bit će potrebe općina, proračunski kapaciteti, broj stanovnika ili broj potencijalnih korisnika usluga. Prema podacima Ministarstva pravosuđa i uprave, Hrvatska ima 428 općina. Pitanje je koliko će ih biti u budućnosti ako ova vladina odluka stupi na snagu.